Baš ti hvala. Mi ćemo ostati tematikom vezani uz hrvatsko zdravstvo. Toliko je aspekata tog zdravstva. S jedne strane problemi kada ideš se negdje naručivati, kada tražiš neku zdravstvenu uslugu, dugo se čeka. S druge strane imamo odlično privatno zdravstvo. I zdravstveni turizam i jedna zanimljiva američka nagrada Star Diamond koja je došla u hrvatske ruke. Odavna su mnogima u svijetu poznate ljepote naše zemlje, uspjesi naših sportaša, ali i sposobnosti mnogih pojedinaca, umjetnika, znanstvenika, liječnika. Turizam nam je glavna gospodarska djelatnost i zdravstveni turizam je u porastu. Sve je više stranih gostiju koji traže usluge u privatnim specijalnim bolnicama za rehabilitaciju, klinikama za kardiovaskularne bolesti, za liječenje stomatoloških te bolesti oči. Potvrđuje to nedavno ugledno američko priznanje Star Diamond našem oftalmologu doktoru Nikici Gabriću, što je veliki doprinos hrvatskom zdravstvenom turizmu uopće. Hrvatska je briljantna zemlja sa briljantnim pojedincima koji rade čudo. 71. je Francisković radio transplantacije bubrega u Rijeci, među prvima u Europi. Profesor Šimonić je među prvima 83. radio prvu umjetnu oplodnju. Danas se slavi 30 godina transplantacije srca. Dakle, postoje u Hrvatskoj ljudi koji mogu mijenjati svijet, ali nažalost još uvijek nas nedovoljno prate ljudi koji bi mogli učiniti više da se u Hrvatskoj bolje živi. Predsjednik American Academy of Hospitality Sins Josef Činkve, koji je doktoru Gabriću predao nagradu, operaciju svojih očiju povjerio je upravo njemu. Ovom doktoru, očnom kirurgu, koji nije jedan od najboljih, nego je prema mom sudu najbolji, osobno sam se jučer predao u ruke i osjećam se kao nov čovjek. Imam 82 godine, a kao da sam počeo nov život. I sjajno je što me baš on operirao. Bio sam diljem svijeta i imao sam priliku upoznati najbolje doktore. A imala sam problema sa vidom. Bila sam u minusu, znači minus dioptrija, nisam vidjela ništa što je daleko. I stvarno mi je to problema u svakodnevnom životu. Velike. Pogotovo u školi, tijekom školovanja. Nakon operacije ne mogu vam opisati koliko je moj život lakši i koliko ja bolje vidim i koliko mi je zapravo to u životu pomoglo. Svaki treći pacijent doktora Gabrića je stranac. Moglo bi ih, kaže, biti i više, korištenjem sredstava iz evropskih fondova. Sada je ministar Kujundžić napravio da državne bolnice mogu dobiti određena sredstva, o čemu ste vjerojatno čuli. Ali mi smo neravnopravni građani privatnici ako mi ne možemo dobiti bespovratna sredstva da izgradimo naše prostore. Recimo, moje kolege u Sloveniji, kad su oni bili u predpristupnim fondovima, mogli su svaku opremu koja je proizvedena u Europi kupiti za 50% cijene. Jedan mikroskop košta 150 tisuća eura. Nije vam sve jedno da li kupujete mikroskop za 150 tisuća eura ili za 75. Jedan laser košta 400 tisuća eura, nije vam sve jedno da li ga platite 200 ili 400. Dakle, to su mjere koje bi se mogle riješiti potpisom. Uklanjanje zakonskih barijera i stvaranje uvjeta za bolju konkurentnost onih koji ostvaruju rezultate i zapošljavaju, a ne napuštaju našu domovinu, preduvjetu su za razvoj zdravstvenog turizma i ekonomskog razvoja uopće.